Ponajbolji učenici Osječko-baranjske županije na jednom mjestu. Na svečanu dodjelu pozvano je 90 osnovnoškolaca i 116 srednjoškolaca. Najuspješniji su dobili i po nekoliko priznanja jer su sudjelovali na više natjecanja iz različitih kategorija. Ana iz Čepina ima dva Oskara znanja i prvo mjesto na županijskim natjecanjima iz biologije, kemije i geografije. Pripremala sam se svaki dan i to volim se pripremati, volim tako čitati, pa nije mi bilo teško pripremati se za to. Hoćeš srednju školu pisati? Pa najvjerovatnije treću gimnaziju. A kolega će u gimnaziji biti Benjamin Bojan, koji je dobio priznanja za izvrsne rezultate iz matematike i kemije. Puno sam se pripremao, evo na kraju iznenadio me rezultat, bio sam pozvan na državno natjecanje. I to me baš obradovalo i razveselilo. I osmoškolac Marko, premda nešto mlađi, s Bojanom dijeli slične interese. Za timski projekt Escape Room u kategoriji razvoj softvera osvojio je prvo mjesto. To nije klasično natjecanje, nego je to više, kao što sam već rekao, pravljenje projekata. Trebalo mi je jako puno vremena da napravim ovaj projekt, a riječ je o Escape Roomu koji je digitalan i koji u isto vrijeme se može poslužiti kao učenje glagoljice i kao svoje vlastito sučelje za kreaciju drugih Escape Roomova. Pa je Marko tako naučio i glagoljicu, a hrvatski jezik voli i Teja iz Isusovačke klasične gimnazije. Klasičarka sa tri priznanja i puno nagrada, ajmo redom. Fizika, matematika i hrvatski jezik. Šta je bilo najteže? Najteže, rekla bih, fizika. Na natjecanjima je ukupno sudjelovalo više od 3180 učenika, a županija je za to imenovala 52 povjerenstva. Za sve smotre i natjecanja ove godine izdvojeno je 45.000 eura. Za sve učenike koji su na državnim natjecanjima ostvarili prvo, drugo ili treće mjesto, spremne su nove nagrade. Neovisno o tome jesu li to pojedinačna natjecanja ili su grupna natjecanja, samo je iznos nagrade različit, ovisno o tome jesu li grupe ili su pojedinci. Za pojedince prvo nagrada na državnoj razini je 150 eura, jednako tolika je nagrada za mentora koji je pripremio to dijete, druga nagrada je 100 eura, također jednaka za mentora i treća 50 eura. Velik udio u tome čine i njihovi mentori, profesori, roditelji i svi oni koji sudjeluju u odgajanju naše djece, a mi kao Osječko-baranjska županija želimo dodatno nagrađivati izvrsnost jer smatramo da su izvrsni učenici upravo oni koji trebaju biti lokomotiva razvoja naše županije i naravno cijele Republike Hrvatske. Dodjela novčanih nagrada bit će u rujnu. Isto tako nagradit će se i najbolji učenici s prosjekom 5.0 u osnovnim školama, a tu je i nagrada za srednjoškolce na kraju njihovog školovanja sa uzastopnim prosjekom iznad 4.7.